Danas su, zbog klimatskih promjena, sve češće obilne oborine koje uzrokuju poplave. Kiša koja pada i snijeg ili led koji se topi slijevaju se niz padine, a sve što ne upiju tlo ili biljke završi u rijeci. Ona tako počne rasti, stvarajući vodni val. Kreće se nizvodno i podiže razinu rijeke, a to mjerimo vodomjernom letvom. Kada rijeka jako naraste, počne izlaziti iz svog korita i prelijevati se preko obala plaveći tako okolno područje. Tako nastaju poplave. Mirne poplave nastaju u nizinama i mogu trajati nekoliko dana, a na širokom području i dulje. Vodni val se u nizini polako i sporo kreće, nanoseći sa sobom sitni plodni materijal koji se na mjestima najsporijeg toka vode taloži. Bujične poplave nastaju najčešće u brdskim područjima gdje se voda velikom brzinom slijeva niz spadinu. Zbog brzine i snage bujice pronose razne materijale, čak i otpad, a nanose veliku štetu tlu i okolini. Razorno djelovanje bujica je osobito izraženo na golim, strmim padinama bez vegetacije, niz koje voda teče brže i odnosi zemlju ili kamenje, što nazivamo erozijom tla. Kako bismo se zaštitili i obranili od poplava, primjenjujemo dugoročne i kratkoročne mjere obrane od poplava. Dugoročne mjere uključuju višegodišnje planiranje, projektiranje, izgradnju i održavanje građevina i objekata u koritu rijeke ili uz rijeku na kojima rade stručnjaci, inženjeri. Dugoročnim mjerama gradimo zemljane nasipe, brane, ustave, retencije i akumulacije. A u slučaju potrebe stanovništvo i dežurne službe primjenjuju i kratkoročne mjere obrane od poplava izgradnjom privremenih objekata i građevina kao što su zeći nasipi. Za pripremu kratkoročnih mjera obrane kod pojave mirnih poplava obično imamo 1 do 2 dana po najavi mogućeg događaja, dok je kod bujičnih poplava vrijeme za pripremu vrlo ograničeno, ponekad na samo par sati. Ljudi su oduvijek gradili nastambe uz rijeke, koristili njezine dobrobiti i u isto vrijeme se prilagođavali čudi rijeke. A tako je i danas. Naselja se grade i šire uz rijeke, a poplave kao prirodne pojave traže od ljudi da razmišljaju kako njima upravljati. Jedan od načina kako možemo izbjeći ili umanjiti poplavne štete na imovini je promišljanje o načinu i mjestu gradnje kuća i naselja. Pravilo koje primjenjujemo već kod planiranja gradnje novog naselja jest gradnja kuća na povišenim ili udaljenijim mjestima od rijeke, na mjestima koja rijeka ne plavi. Poplave možemo spriječiti ili umanjiti ukoliko veliki vodni val rijeke spremimo prije naselja i tako smanjimo razinu vodostaja rijeke. Spremiti vodu uzvodno od naselja možemo u prirodne prostrane udubine ili ravni u blizini i uz rijeke, koje nazivamo retencije. Obično ih još dodatno ograđujemo nasipima u koje postavljamo ustave s ventilima te kopamo kanale kojima povezujemo retenciju i rijeku kako bi voda iz rijeke mogla napuniti retenciju pri velikim vodostajima ili kako bi se voda iz retencije ispraznila kada opasnost od poplave prođe. A možemo kao spremišta velikih voda koristiti i akumulacije koje dobivamo izgradnjom brana preko korita rijeka. U akumulacijama se voda zadržava duže, jer tu vodu ljudi koriste i za razne druge potrebe osim obrane od poplava. Za opskrbu vodom za piće, za proizvodnju struje, navodnjavanje okolnog poljoprivrednog zemljišta ili za rekreaciju. U prirodnim poplavnim područjima ili retencijama često se nasele mnoge životinjice, ribe, kukci, ptice i sisavci. Čovjek tako pomaže očuvati zaštićene i ugrožene vrste koje vole vodu.
već izgrađena naselja štitimo od mirnih poplava izgradnjom trajnih zemljanih nasipa, a kad nam zaprijeti veliki vodni val više od zemljanog nasipa, užurbano gradimo privremene nasipe od naslaganih vreća s pjeskom. Nasipe gradimo i na lijevoj i na desnoj obali rijeke kao zemljane zidove kojima branimo naselje od vodnog vala. Što je nasip udaljeniji od rijeke, rijeka ima više prostora za izlijevanje, pa nas onda može zaštititi i niži nasip. Ukoliko su naselja blizu rijeke, nasip se mora graditi bliže rijeci i mora biti viši, jer rijeka ima manje prostora za izlijevanje i brže raste. Gdje god je to moguće, nastojimo nasip što više udaljiti od rijeke kako bismo rijeci dali više prostora, ne bi li se usporila brzina vodnog vala, a nama se smanjili troškovi izgradnje. Ponekad voda nađe put kroz zemljani nasip i pojavi se s druge strane nasipa kao izvor koji se zove podvir. To je znak da je na tom mjestu voda našla put kroz nasip, oslabila ga i nasip bi mogao puknuti te prouzročiti razornu poplavu. Kada vidimo podvir, jako brzo oko njega moramo postaviti vreće s pjeskom do visine u kojoj će se izjednačiti razina vode s jedne i druge strane nasipa i tako smanjiti pritisak na nasip. Vreće s pjeskom koristimo kao privremeni i brzi spas od poplave, jer voda teško prolazi kroz njih, a nakon poplave ih jednostavno uklonimo. Slažemo ih jednu na drugu i jednu do druge, na vrh nasipa, uz ceste ili oko kuća koje branimo od poplave. Tako napravljen nasip od vreća zovemo zečji nasip. Pozorno slušajte upute i obavijesti koje će vam dati službe uključene u obranu od poplava. Hrvatske vode, Državni hidrometeorološki zavod, Državna uprava za zaštitu i spašavanje, Stožer civilne zaštite, Hrvatska gorska služba spašavanja, građani, vatrogasci, policija, vojska. Poplave mogu prouzročiti velike štete tamo gdje se pojave. Tako uz odrone, klizišta, eroziju, zaraze i uništene domove, u poplavi mogu nastradati i ljudi i životinje. Otklanjanje i rješavanje posljedica nastalih šteta mogu trajati i danima nakon poplave. Ako dođe do opasnosti od pojave poplava, potrebno je slušati upute dežurnih službi na radiju i postupati prema savjetima prije, za vrijeme i nakon poplava. Ukoliko je potrebno, stanovnici ugroženih naselja se prema uputama dežurnih službi trebaju na vrijeme evakuirati iz svojih domova. Po potrebi uključuju se i spasilačke službe koje pri obilasku poplavljenih i ugroženih kuća spašavaju i ljude i životinje. Važno je znati kada zvati u pomoć ili broj 112. Broj 112 trebamo zvati u slučaju nesreće ili katastrofe, kada prijeti opasnost za život i zdravlje ljudi, okoliš, imovinu i u sličnim situacijama. Iako znamo da poplave ne možemo uvijek i u potpunosti spriječiti, sada ih možemo mirnije dočekati jer smo puno saznali o njima i znamo kako se od poplava zaštititi i obraniti. Pri tome je jako važno znati se ponašati prije, za vrijeme i nakon poplave. Želite li iskušati svoje znanje i pokazati što ste sve naučili? Sretno!